javljaju se svi zaposlenici sadašnji i bivši koji su već komunalna. Oni imaju grad i temelj sebe u tih 20 godina dobro djelo pripadanje. Večeras ćemo zajedno proslaviti jednih lijepih 20 godina 20 godina Unilajna. Zahvaljujem prije svega naravno sajti na ovim visoko emotivnim riječima. Evo ja moram ipak malo manje emotivno, a više se prisjetiti činjenica. Lijepe su uspomene, lijepo je 20 godina, bilo je naravno svakakvih momenata, ali pamte se samo lijepe.